Osnovna škola Popovača u svoju matičnu školu ima 5 područnih škola. Osekovo, Potok, Strušec, Gornja Jelenska i Volodar. U tih 5 područnih škola ima momentalno sada 190 učenika. Broj djece u područnim školama nam osjetno opada, tako da samo jedna područna škola nam ima sva 4 razredna odjela, da radi u 4 čista razredna odjela, ostale škole imaju po jednu kombinaciju. Stružec nam čak ima 2 kombinacije, radi škola u 2 kombinacije, ali imamo svega ukupno 20 učenika u Stružcu. Znači broj djece je u ovim perifernim sredinama je u opadanju i to osjetno u opadanju. Pa mogu reći da jesam. Evo, zahvaljujući prije svega Sisačko-moslavačkoj županiji i dobroj suradnji, a isto tako i općina Popovača zaista izdvaja značajna sredstva prije svega za podizanje učeničkog standarda, a isto tako i za kapitalno ulaganje u objekte. Ovdje ću naglasiti da općina Popovača iz proračuna godišnja za osnovno obrazovanje izdvoji preko 1.300.000 kuna, od čega većina sredstava ode u poticajne mjere, tu prije svega mislim na onaj dio podizanja učeničkog standarda, a jedan manji dio za objekte i za kupnju opreme. I iznad svojih mogućnosti smo uložili u školstvo, imamo još puno potreba. Evo konkretno na ovoj područnoj školi do sada smo uložili oko 400.000 kuna, promijenili smo pokrov, imali smo izmjene na stolariji i sigurno nekakve, ajmo reći, još one manje radove u ovom iznosu o kojem govorim. Ono što nas još čeka je sigurno jedan dio okoliša i sigurno jedan dio njihove već male sljedeće godine informatičke radionice, za koja mislim da je njima potrebna. To će odrediti ravnatelj, to će odrediti struka, ali sigurno da želim da ovdje djeca u Osekovu imaju uvjete kao što u cijeloj županiji, a ponavljam da uvjeti u školstvu u našoj županiji su daleko iznad uvjeta grada Zagreba. Ako uzmete da tamo djeca u prvi razred moraju nositi toalet papir sa sobom, onda znate što to izgleda i mislim da svaka kuna uložena u obrazovanje, a ovo je preduvjet, onda je to jako dobro uložena kuna.